Ponekad se pitam. Stihove je napisala i govori Slađa Kjurik. Ponekad se pitam da li imalo mene još u tebi ima i kako me osjetiš u svojim grudima. Da li sam kao proljeće ili hladna zima? Da li ti u hodu u misao dođem, dok gaziš tišine u tuđim danima? Osjetiš li onaj isti drhtaj kao nekad davno kad su nam se duše srele u snovima? Ja još uvijek prebirem daljine, češljam ih ko kosu u pustim noćima, pa dotakne blago uzdrhtale usne, jer na njima još uvijek tvog okusa ima. U poljupcu tvome stihove je napisala i govori Slađa Kjurik. U poljupcu tvome samo dašak snova i šapati čežnje dok se smiješiš ovlaš. Za srećom dok tragaš, okreni se načas, prisjeti se da je sreća dio samih nas. Dok život odnosi i mladost i snove, odnijeći i bol od godine ove. Kad godina stara u novu pogleda i ključeve sudbine u ruke joj preda, spojit ćemo usne ko kazaljke sata i životu novom otvoriti vrata. Život. Stihove je napisala i govori Slađa Kjurik. Život u suzi, u osmijehu i kapi kiše, u slučajnom dodiru tvojih prstiju, pogledu koji se nikad ne briše. Život u nadanju, čekanju, strepnji koja boli, u selidbama, rađanju, život u srcu koje te voli. Život u muzici tišine, mrvi istine, u stihu duše, život ta čudesna tajna koja cvjeta, diše, a koju smrt jednim pokretom izbriše.